zrno mirisa na mom čelu. Samo je pronašlo svoj put. Dirnulo želju u tvome tijelu. Spustilo glavu meni na skut. Bjegunci nismo, što pohotu traže. Skriveni tamnim okriljem noći, ni tajni ljubavnici, što poslije kućama svojim moraju poći. Samo dvoje drugačijih ljudi, u hladnom okružju toplina, oaza bez grijeha i ružnoće, nebrano zabranjeno voće. Nekada je dovoljno biti blizu, osjećaj znati kad netko te treba. Ne biti nova brojka u nizu, već samo komadić nečijeg neba. Uvijek na dohvat, a uvijek daleko. Povrh svih briga, iskrica sreće. Putokaz skriven na raskrižju dana, umornom srcu melem od rana. Hvala.